Evo, imamo još jedan dodatak, ako ste raspoloženi čuti još jedan prekrasni duet od Georga Friedricha Händla. Dakle, prekrasan je doživljaj pjevati u ovoj dvorani. Meni prvi put za divnu čuti pjevala sam u Ludbregu više puta, ali ne baš tu. Akustika je savršena za ovu glazbu, tako da dopustite nam da još malo mi uživamo. Pa sad. Dakle, ovi dueti su svjetovne tematike, pričaju najviše o ljubavi, međuljudskim, odnosno muško-ženskim odnosima. I o proživljavanju ljubavi, proživljavanju unutarnjih borbi, unutarnjih nekakvih dvojbi, problema, unutarnjeg pakla, unutarnjeg raja, sve što se tiče ljubavi i odnosa kao takvog. A sljedeći duet bila bi poanta, svi budite tiho, jer moja ljubav spava među rascvjetalnim ružama.